Božansko strahopoštovanje. John Bevere. Čudesan i zdrav strah gospodnji koji mijenja živote. 19. poglavlje. Očistimo se. Strah gospodnji je čist, izdržava za uvijek, piše u psalmu 19, stih 9. Psalmist daje dva iznimna ploda koja ne treba previdjeti ili olako uzeti. Čistoća i dugovječnost. Idemo pogledati prvo, a drugo ćemo prolaziti u sljedećem poglavlju. Pavao piše: Budući da imamo ova obećanja, ljubljeni, očistimo se od sve prljavštine tijela i duha, usavršimo svoju svetost u strahu Božijem. 2. Korinćanima 7.1 u slobodnom prijevodu. Ovdje vidimo istu istinu koju komunicira i psalmist, samo još temeljitije. Prvo želim naglasiti da svetost se dovodi do zrelosti kroz strah gospodnji, a ne ljubav Božiju. Sjetite se popularnog evangelista koji je bezbožno živio, a istovremeno je volio Isusa. U trenu kad je prihvatio sveti strah, on se je očistio i izašao iz prljavih nečistoća. Ova promjena ga je dovela do autentičnog odnosa sa Isusom, većim od onoga što je ikada znao. To što je on naučio uočavamo također u Svetomu pismu. Kao što smo već utvrdili, svetost nije popularna tema ovih dana. Za mnoge nosi ružan okus jer nije zabavna i stavlja ograničenja na život. Na nju se gleda ili kao na legalističko ropstvo ili kao na vrlinu koja je plemenita ali neodrživa. Clive Staples Lewis je ovo neznanje ovako opisao: Koliko ljudi misli da je svetost dosadna. Ali kada shvatiš pravu stvar, ona je neodoljiva. Dakle, pripremite se za nešto neodoljivo dok uranjamo u to. Kao što smo već spomenuli, glavna definicija svetosti je odvojenje za Boga, a to sigurno uključuje i čistoću. Zamislite mladu. Ona se čuva za svoga muža, što uključuje da odbija željeti i imati bilo što s drugim ljubavnicima. To predstavlja čistoću kao dio svetosti. Pavao nam govori da se očistimo. On piše: Krv Kristova će nas očistiti. Ali samo da ovo raščistim. Krv Kristova nas zaista čisti od svih grijeha. Međutim, mi se zbunimo jer pomiješamo djela opravdanja sa djelima posvećenja. Kada smo se pokajali i primili Isusa Krista kao našeg gospodina, naši grijesi su bili poništeni i mi smo potpuno očišćeni. Bog je zakopao naše grijehe u more zaborava. On ih se ne sjeća. To djelo je potpuno, savršeno i ne može mu biti ništa nadodato. Mi nismo učinili da bismo zaslužili ovu čudesnu stvarnost. To je dar od Boga. To je djelo opravdanja. Ali u trenutku kada smo primili opravdanje, djelo posvećenja započinje. To je kada ono što je učinjeno u nama postaje vidljivo. Naša nova priroda postaje izvanjska realnost po načinu kako živimo. Pavao upravo na to misli kada piše: Sa strahom i drhtanjem nastojte da postignete svoje spasenje. Bog je naime onaj koji proizvodi u vama htjenje i djelovanje da mu se možete svidjeti. Filipljanima 2, stihovi 12 i 13. Jasno, to je i dalje djelo milosti, ali moramo surađivati sa silom koju nam On daje da hoćemo i djelujemo. Kao što je strah i drhtanje pozicioniralo one ljude u Brazilu da uđu u Božju prisutnost i da prime od njega, isto tako sveti strah i drhtanje nas potiče i pozicionira na poslušnost sa snagom njegove milosti. Uobičajena greška mnogih učitelja zapadnih crkava je da izjednačava djela svetosti sa djelima opravdanja. Drugim riječima, ne trebamo ništa činiti jer je Isus već sve učinio. Argument je, iako ne živimo ništa drugačije od svijeta, kontrolirani raznim požudama, mi smo sveti jer je Isus naša svetost. Ono što to čini još perfidnijim, jest to što zaista postoje stihovi u Novom Zavjetu koji podupiru tu tvrdnju. Međutim, greška potječe zbog miješanja naše pozicije i našega ponašanja.
Sada ću to pojasniti. Poziciona svetost je samo zbog onoga što je Isus učinio za nas i govori o našem položaju u Kristu. To je blagoslov Kristova djela opravdanja. On nas u njemu sebi izabra prije stvaranja svijeta da budemo sveti i bez mane pred njim. Efežanima 1.4. Mi nikada ne bismo mogli zaslužiti taj položaj. Pavao piše: po njemu ste vi u Kristu Isusu pravednost, posvećenje i otkupljenje. 1. Korinćanima 1.30. 2. listopada 1982. godine Lisa Toscano i ja smo ušli u bračni savez i ona je postala Lisa Bevere. Toga dana ona je uzela položaj moje žene. Ona nije ništa više moja žena danas od dana kada sam ju oženio, niti će biti više moja žena za 40 godina. Poziciono, ona je potpuno postala moja žena na dan vjenčanja. Djelo je izvršeno. Slično tako smo mi u Kristu postali sveti i čisti na dan našega spasenja i nikada nećemo biti svetiji. Međutim, kada je Lisa postala moja žena, njezino ponašanje se počelo prilagođavati njezinoj poziciji. Prije nego što je bila moja žena, ona je viđala druge dečke, davala im je broj telefona, živjela je prema vlastitim željama i sve ostalo što neudata žena čini, ali sada ona više nije radila te stvari. Njezina djela su se uskladila sa našim zajedničkim savezom. Ovo ponašanje sazrijeva u usklađivanju sa našim zavjetom što smo duže u braku. Poslušajte riječi apostola Pavla. Budući da ste poslušna djeca, ne oblikujte se prema nekadašnjim strastima, prema zlim željama koje su vladale vama, strastima iz vremena vašega neznanja, već kao što je svet onaj što vas je pozvao, postanite i sami sveti u svome življenju, jer stoji pisano: budite sveti, jer ja sam svet. 1. Petrova 1, stihovi 14-16. Da li uočavate da ovdje Petar ne misli na našu pozicionu svetost? On govori o našem ponašanju, a upravo na to Pavao misli kada nam govori da se očistimo od sve prljavštine. To je proces posvećenja, a ne besplatan pozicioni dar opravdanja. Postoje li i drugi stihovi u Novome Zavjetu koji se odnose na naše ponašanje? Odgovor je da. Ima ih dosta na listi, a ja ću citirati još jedan. Božja volja za vas je da budete sveti, da se maknete od bludnosti, da svako od vas kontrolira svoje tijelo i živi u svetosti i časti, a ne sa požudnim strastima kao pogani koji ne poznaju Boga i njegove putove. 1. Solunjanima 4, stihovi 3-5 u slobodnom prijevodu. Nedavno nakon nedeljne službe jedan čovjek mi je rekao: ja sam kršćanin samac. Spavam s jednom ženom jer je nemoguće živjeti u celibatu. Neko vrijeme sam prestao, ali sam opet krenuo spavati s njom. Ali nije to glavna tema o kojoj želim razgovarati. Moje glavno pitanje je: zašto imam toliko problema u svome poslu? Bio sam u šoku. Da li je naša neuravnotežena poruka milosti dovela ljude na mjesto vjerovanja da će prebivati u Božjoj prisutnosti i blagoslovima dok oni žive u nepodnošljivom grijehu? Na jednoj ženskoj konferenciji u crkvi jedna gospođa je pitala moju ženu: ja stvarno volim moga muža, ali on puno putuje i ja spavam s drugim muškarcem. Što da radim? Trebam li mu to reći? Ovi dvoje zaista vjeruju da su u odnosu sa Isusom, ali da li je to Isus koji sjedi s desna Ocu ili nekakav falsificirani Isus? Ovi primjeri su samo vrh sante. Imao sam puno sličnih susreta sa raznim pojedincima. Da li je poziv za svetim životom tako utihnuo da su sva uvjerenja utihnula? Pavao piše: koji prezire ove zapovjedi ne prezire čovjeka, nego samoga Boga koji vam daje svoga Duha Svetoga. 1. Solunjanima 4.8. Ne zaboravite, postoji neodoljivi aspekt svetosti i mi ćemo to jasno vidjeti dok smo na ovom putovanju.